Sjećam vas da smo na inicijativu Kluba vijećnika SDP-a tu povelju donijeli prošle godine. Neću podsjećati na načela, mislim da je sve jasno i svi sve znaju. Ono što samo podsjećam i u tom smjeru ide moje pitanje, u toj povelji je navedeno da se mora donijeti i akcijski plan ravnopravnosti spolova temeljem te povelje. Grad se potpisivanjem te povelje obvezao na to u roku 2 godine, znači sad prolazi prva godina, pred nama je 2. godina, pa u kojem bi u tom akcijskom planu bi trebalo specificirati i ciljeve, i prioritete, i određena sredstva. Pa pitanje u ime kluba glasi: kada će grad Labin donijeti akcijski plan ravnopravnosti? Drugo pitanje u moje osobno ime. Prošle godine gradonačelnik je u srpnju zajedno sa zamjenicom posjetio takozvani samački hotel u naselju Kature i tada je kazano da će grad Labin u okviru svojih mogućnosti maksimalno se potruditi poboljšati uvjete unutar same zgrade. Prilikom posjete najavljena je sanacija sanitarnih čvorova kao i ispitivanje mogućnosti koje grad ima na raspolaganju. Ove godine u rujnu grad je posjetila pučka pravobraniteljica Vidović i prilikom posjete je pohvaljena inicijativa gradonačelnika za ulaganjima u poboljšanje uvjeta života najugroženijih građana, pogotovo korisnika nužnog smještaja u takozvanom samačkom hotelu. Radi javnosti samo podsjećam da se pod nužnim smještajem podrazumijeva jedna ili više prostorija koje ispunjavaju minimalne higijenske uvjete za zadovoljavanje životnih potreba korisnika uz mogućnost korištenja vode i sanitarnog čvora. I da skratim, pitanje glasi: što je grad Labin učinio po pitanju poboljšanja uvjeta života korisnika nužnog smještaja u takozvanom samačkom hotelu u 2017. i 2018. godini? Što se tiče ravnopravnosti spolova, sam Zakon o ravnopravnosti spolova zapravo jedinicama lokalne samouprave ne nameće jako puno obaveza, pa tako grad Labin nije imao obavezu čak niti osnovati povjerenstvo za ravnopravnost spolova koje postoji već dugi niz godina. Međutim, posebno nas veseli što smo i u prosincu 2017. godine donijeli odluku o pristupanju Europskoj povelji o ravnopravnosti spolova, a naravno da smo se tim pristupanjem obvezali da ćemo u narednom periodu od 2 godine izraditi akcijski plan. Evo, po tom pitanju ja vam mogu reći da je upravo ovih dana u izradi nova odluka o članovima povjerenstva o ravnopravnosti spolova u novom 4-godišnjem mandatu. Neki od članova povjerenstva biti će i iz redova gradskih vijećnika, naravno kako i priliči, i upravo se očekuje da će u prvoj polovici 2019. godine, znači pretpostavljam u drugom tromjesečju 2019. godine, bi ovo gradsko vijeće odlučivalo o donošenju akcijskog plana. Bili smo, da, u srpnju 2017. godine na razgovoru sa stanarima. Situacija koju smo tamo zatekli, pogotovo kroz razgovore, definitivno nije bila baš onakva kakva priliči jednog grada kakav je Labin. I nakon toga je izrađen troškovnik sanacije sanitarnih čvorova. I kad smo imali gotov sanitarni troškovnik izrade, kad smo vidjeli koliko je to novaca, onda smo se dogovorili, obzirom da mislim da je to nekako najprirodnije, da prije nego što uđemo u investiciju, prije nego što stavimo to u plan proračuna za 2018. godinu, da ne zovemo, odnosno da ne zaključujemo unaprijed sam na osnovu razgovora sa par stanara, koliko smo zatekli to jutro u samačkom hotelu, nego smo zvali kompletno sve stanare sa lokacije. Evo, baš smo ovdje bili svi zajedno u velikoj vijećnici i prezentirali smo im koji je to trošak i šta planiramo raditi, odnosno staviti u plan, onda je to bio plan za 2018. godinu. I nekako smo dogovorili uz to i upozorili, jer uvijek treba biti otvoren u razgovoru diskusije, da i sa strane stanara postoje određena kršenja i oštećenja imovine koju svi zajedno plaćamo i mislim da to nije u redu. I onda smo dogovorili i, da tako kažem, ažuriranje, odnosno stvaranje novog kućnog reda koji se oni moraju pridržavati. I onda smo se našli i dogovorili da ćemo im to prezentirati i nakon što je sve to pripremljeno sa strane komunalnog odjela, stanari su prihvatili taj novi kućni red i s druge strane su nas zamolili da umjesto da uložimo novac u sanaciju sanitarnih čvorova, da je puno hitniji problem sanacija vanjske stolarije, pogotovo na sjevernoj strani, znači na onoj strani sa koje, recimo, uvjetno gledano prema Učki,
sa koje dolazi kiša i znali čak i probijati u prostorije. A da bi zadovoljili nekako sve, ljudi koji žive na ovoj suprotnoj strani zgrade su zamolili da njima vanjska strana više manje zadovoljava, ali su zamolili sanaciju, odnosno zamjenu unutarnjih vrata od soba. Tako da to onda dogovoreno, tako je napravljeno, raspisana nabava i nakon raspisane nabave uloženo je 170.000 kuna u zamjenu sjeverne strane vanjske stolarije i tih unutarnjih vrata na onoj strani južnoj. U planu, evo, danas je baš ta sjednica na kojoj je prvo čitanje proračuna, za iduću godinu također je stavljeno sad nastavak radova, tako da isti iznos bi bio i onda bi kompletno bili zamijenjeni i prozori i vrata na drugom i na trećem katu gdje žive stanari. I uz sve to dodatno kroz stavke održavanja poslovnih prostora godišnje mi uložimo cirka 20.000 kuna dodatnih još na sanaciju, tako da su neki sanitarni čvorovi ipak djelomično sanirani, bez obzira što smo rekli da ćemo ići u bravariju i u unutarnju stolariju. Tako da, evo, plus toga smo ove godine zaposlili i komunalnog redara, jednoga sad pomalo je pogrenuo i drugi, i oni su obišli sve to skupa. Nekako pokušavamo, ono što se kaže, biti pravi gospodari, razgovaramo sa svim tim ljudima, očistili smo neke prostorije koje su bila dosta u neurednom stanju i nastavit ćemo iduće godine ne samo dodatno ulagati u zgradu, nego dodatno raditi sa svim tim ljudima i mislim da oni zaslužuju taj nužni smještaj koji mora biti u skladu sa onim gdje žive, a to je grad Labin i, ja bih se usudio reći, ipak jedan nadstandard u odnosu na ostatak Hrvatske.